Ha, dobro večer, dobrodošli na još jedno druženje u virtualni Bhaktiyoga centar u serijalu Urbani mistik. Danas diskutiramo o meni važnoj temi pronalaženje utočišta, a nadam se da kroz ovu diskusiju može biti vama interesantno. Zapravo je vjerojatno najprirodnije za svakog čovjeka da pronađe neko utočište i to je tema o kojoj možemo diskutirati iz perspektive, iz lirske perspektive, ali tako, dramske perspektive, ali također iz realne životne perspektive. Sanskritski termin koji nalazimo u Vedama za utočište je ashrama ili također ashraya. Zapravo, ashraya također znači zaštita, možemo tako reći. Zapravo, vjerojatno ima i više značenja. Rekao bih da ta prirodna potreba za utočištem, osjećajem sigurnosti, utočište bi bilo zapravo neko mjesto gdje se osjećamo sigurnim, je izuzetno prirodan fenomen s kojim se srećemo u životu. Iz tog razloga gradimo kuće, zgrade, nastambe. Znači, imamo tehnološku evoluciju u izgradi nastambi kako bi one bile što sigurnije i davala nam osjećaj utočišta. Također, kad govorimo o utočištu, to nije zapravo samo fizičko mjesto gdje se osjećamo sigurno, već to može biti i možda neki svjetonazor ili filozofsko-politički pogled na život i svijet koji nam daje neki osjećaj sigurnosti ili pripadnosti i tako dalje. Također, kad govorimo o toj temi, onda govorimo o različitim aspektima našeg života, i svi ti aspekti života su na neki način namijenjeni tome da nam daju neki osjećaj sigurnosti, pripadnosti. Dakle, kad govorimo o utočištu ili zaštiti, ne govorimo samo o onom pukom aspektu preživljavanja, iako on zapravo krucijalno važan, ako ne preživimo, onda nam sva druga utočišta na neki način ne mogu značiti previše. I zapravo, kad promatramo tu potragu za utočištem ili sigurnošću u životu prosječnog čovjeka, možemo zapravo vidjeti da najčešće su ta utočišta vezana za osjećaj sigurnosti i komfora našeg tijela i također eventualno našeg suptilnog tijela, odnosno osjećaj da je nama dobro. Međutim, nažalost ili na sreću, kako god to definirali, život nam pokazuje da koliko god nešto izgledalo kao sigurno utočište, u načelu ne postoji sigurno utočište. Životu bilo kojeg živog bića, uključujući ljudsko biće, mi govorimo danas o ljudima, ili govorimo zapravo o ljudskoj vrsti, koliko god se nešto činilo kao sigurnim utočištem, nažalost, to nije. Jer je priroda svijeta takova da imamo stalne mijene. I čak i nešto što se može činiti kao sigurno, trajno, permanentno utočište, vrlo lako se može pokazati kao jako nesigurno i vrlo privremeno utočište. U konačnici, čak i na izgled najsigurnije situacije u kojima se netko nalazi, se
vrijeme može pokazati koliko mogu biti brzo prolazne. Recimo, imate utočište u svom domu u kojem živite, imate utočište u obitelji u kojoj živite, imate utočište u nekoj ekonomskoj sigurnosti koju imate, imate utočište u tome da se osjećate zdravo, imate utočište u socijalnom okruženju, dakle proširena obitelj, prijatelji, društvo, status u društvu, osjećaj pripadnosti nečem bitnom ili važnom. I sve to nam daje neki osjećaj sigurnosti, međutim, jednako tako i kroz primjere drugih ljudi i kroz vlastite primjere možemo vidjeti koliko brzo i intenzivno se događaju promjene u životu pojedinca i zapravo možda globalno širih zajednica svijeta. I ta situacija je nešto što se nezaustavljivo ponavlja u životu svakog čovjeka. Ako pratimo kroz povijest ljudsko društvo, vidjet ćemo da kroz povijest postoji ta potreba i da kroz povijest taj osjećaj sigurnosti nam izmiče iz ruku. I što učiniti u takvoj situaciji? Ispričao bih nekoliko priča iz vedske duhovnosti koje na neki način opisuju i druge vrste utočišta. Prvi primjer koji bih naveo je primjer dvije povijesne osobe iz možda srednjeg vijeka. Sakara Malik i Dabir Kas su dvojica uglednika bengalske vlade, rođeni u uglednim i bogatim obiteljima i sa vrlo uzvišenom pozicijom moći u društvu. Dakle, jedan je bio premijer, drugi je bio, čini mi se, ministar u vladi Nawab Hussein Shaha, možda financ ministar ili nešto. I iako u sigurnim društveno-socijalno-ekonomskim situacijama ta dvojica velikana se osjećala da to nije trajno i sigurno utočište. I stoga su napustili tu poziciju obojica i postali isposnici koji su zapravo relativno u mladoj životnoj dobi, 30. godinama, napustili te pozicije i otišli živjeti u sveti grad Vrindavan na obalu rijeke Jamune bez stalnog prebivališta. Svake noći bi spavali pod drugim drvetom. Dakle, nisu imali niti trajno sklonište. I nije ih na to natjerala životna situacija, već vlastiti izbor. Kako je to moguće? Zašto? Pa zato što su spoznali kroz svoj život i kroz iskustvo drugih ljudi prolaznost takozvanih sigurnih utočišta ovog svijeta i odlučili su uzeti utočište duhovnog znanja, odlučili su uzeti utočište božanskih načela, možemo tako reći. U konačnici prihvatili su utočište slugu Boga. I to u nevjerojatnoj poniznosti i skromnosti. Čak i za njihovog života ih je svijet prepoznao također i kao velike učenjake koji su preveli klasike vedskog duhovnog znanja i napisali nebrojene knjige i komentare. I u načelu su svoj život posvetili služenju Boga, odnosno služenju drugih živih bića, tako da ih oplemenjuju sa duhovnim znanjem. Da, takav primjer zvuči jako radikalno. I
vjerojatno je za prosječnog čovjeka neprihvatljiv. Međutim, ono što je činjenično stanje, da ponekad se događa ili često se događa da svi prije ili kasnije ostanu bez svojih utočišta za koje smo mislili da su sigurni. I u tom smislu je dobro znati i korisno znati da prije ili kasnije promjene koje nosi vrijeme, životne promjene, promjene okolnosti, društvene promjene, će nas dovesti do tog da ostajemo bez svojih utočišta. I čim prije pronađemo neko trajno utočište, tim se možemo osjećati sigurnije. Kroz ove diskusije često pričamo o tome kako je možda jako korisno razumjeti kako duhovno znanje može biti utočište. Jedno duhovno znanje daje razumijevanje da razumijemo kako funkcionira svijet i kako mi funkcioniramo u ovom svijetu. I ako naučimo kako funkcionirati u skladu sa duhovnim zakonitostima, tada vrlo brzo možemo doći do iskustva trajnog utočišta koje nam nijedna izvanjska promjena ne može oduzeti. Drugi primjer koji bih vam želio ispričati, koji ste možda već čuli, je primjer dječaka Prahlada, opisan, njegov život je opisan u Bhagavat Purani i u drugim Puranama, vedskim tekstovima. Njegov otac je bio moćan kralj, vrlo utjecan, toliko utjecan da je njegova moć utjecaja bila proširena po cijelom svijetu, čak i po višim planetarnim sustavima prema Bhagavat Purani. I kao svaki, naravno, pravi otac je želio to nasljeđe ostaviti svom sinu. Međutim, njegov sin je na neki način imao drugačije iskustvo. Bio je rođen nakon neobičnih okolnosti da je njegova majka u vrijeme dok je bila trudna živjela u kolibi, ašrami, duhovnom utočištu velikog sveca Narada Munija, kojoj je govorio o duhovnim temama. Ona bi često zaspala na tim predavanjima. Međutim, Prahlad u formi embrija je slušao te duhovne teme i rodio se kao neobično dijete koje je njegovalo samo duhovne aspiracije u životu. Iako mu je otac osigurao najkvalitetnije obrazovanje u materialističkim vrijednostima, dakle želio mu je ostaviti svoje nasljeđe da on bude sljedeći veliki vladar svijeta. Međutim, Prahlad, poznavajući duhovnu znanost, nije zapravo nalazio veliko nadahnuće u temama kojim su ga poučavali njegovi učitelji, kao što su politika, diplomacija, upravljanje, ekonomija ili što god već. Već je na temelju vlastitih iskustava i onog što je čuo od velikog sveca Narade, još kao embrio, mogao razumjeti kako život koji mu namijenio njegov otac nije trajno utočište za živo biće. I stoga je svoje prijatelje na neki način podučavao za vrijeme velikih i malih odmora, bi ih podučavao drugačijim vrijednostima, duhovnim vrijednostima. Podučavao ih bi ih tome da je jedno od utočišta, trajnih utočišta, duhovno znanje. Zatim, također ih je podučavao da je jedno od trajnih utočišta dharma, točnije vrline kao što su istinoljubivost, čestitost, poštenje, odgovornost, držanje riječi, što još, požrtvovnost, skromnost, poniznost, njegovanje
nevezanosti za materijalno. I na taj način je svojim primjerom i podukama stvorio uznemirenje u društvu do te mjere da ga je njegov vlastiti otac odlučio eliminirati jer mu je kvario mu je plan i program vođenja društva. I priča opisuje da ga je na različite načine čak odlučio ubiti, međutim na neki način dječak Prolad je uvijek bio zaštićen. Ok, to je isto radikalan primjer i možda se ne možemo povezati niti s tim. Ali vjerujem da se možemo povezati s tim da duhovne vrijednosti, duhovno znanje, utočište u kvalitetnom karakteru je puno trajnija vrijednost od fizičkih utočišta ili osjećaja sigurnosti, zaštite u prolaznosti života i svijeta. I na neki način možemo reći da je suština duhovnog znanja ili bhakti joge ili općenito joge pronaći trajno duhovno utočište. Kroz različita predavanja smo diskutirali o tome kako je fizička realnost podložna stalnim promjenama. Dakle, konstantno se događa transformacija energija u fizičkoj pojavnoj realnosti, dok je metafizička realnost stalna i postojana. Tako smo diskutirali o tome da ako promatramo fizičku realnost kroz medij našeg tijela u kojem smo trenutno nastanjeni, onda možemo vidjeti kako se događa transformacija tijela od rođenja, pa odrastanja, sazrijevanja i polako, ako uspijemo uopće doći do te faze, starenja, a onda postupno i raspadanja tijela. Dakle, primjer, to je neko prvo utočište, naše tijelo, naša tjelesna snaga, naša inteligencija, sposobnosti, vještine, kreativni poticaj, sve su to također utočišta kojima stvaramo nešto. Dakle, tim tijelima nešto stvaramo. U konačnici stvaramo si i osjećaj nadgled sigurnosti kroz osiguravanje sigurnog doma i tako dalje i tako dalje. Međutim, možemo vidjeti kroz vlastiti primjer da je to utočište prolazno. Također možemo vidjeti da su sva druga fizička utočišta u ovom svijetu prolazna, a nepostojana. I stoga nas može zaintrigirati barem ideja da pokušamo pronaći utočište u nečem što vede nazivaju trajnim, postojanim, nepromjenjivim, nepogrešivim, acutya, nepogrešivo. Dakle, sugestija Veda je da pronađemo utočište najprije u duhovnom znanju koje nam omogućava da razumijemo da smo mi vječno duhovno biće, puni znanja i blaženstva i da po samoj definiciji sat, odnosno vječnosti, nismo propadljivi. Ta spoznaja i razumijevanje je temelj ili ključ koji otvara drugim dubljim razumijevanjima duhovnog znanja, koje nam pomažu da čak i u najzahtjevnijim životnim situacijama osjećamo da naše utočište nije nestalo, već da je tu. Dakle, ta spoznaja je poticaj da živimo u skladu s tom spoznajom, točnije da živimo jogu ili život povezanosti, više povezanosti, povezanosti sa svojom duhovnom prirodom i sa svojim božanskim izvorom, s Bogom. Jer u konačnici to je jedino što je trajno. Iako ne izgleda tako. Jer je za razliku od različitih utočišta koje nalazimo u ovom svijetu, koja su opipljiva, koja možemo vidjeti, dotaknuti, što još percipirati osjetilima, ovo utočište je kao nekakav čardak ni na nebu ni na zemlji. Ne možemo ga vidjeti, ne možemo ga osjetiti. Ali
osjećaj dubokog unutarnjeg mira i neustrašivosti koji nastaju kao rezultat dubokog duhovnog povezivanja su neusporedivo ili neuporedivo sigurnije utočište od bilo kojeg utočišta ovog svijeta. I posebno kad imamo ovakve situacije gdje direktno svjedočimo različitim gubicima tih utočišta kroz različite prirodne nepogode, kroz životne izazove, situacije. Nekad ih ne želim niti spominjati jer se ljudi boje odmah kad spomenemo zaraznu bolest, potres ili što god već. Ali, nažalost, to je realnost koja nas okružuje. Mi negiramo tu realnost najčešće, ali ta realnost je konstantno tu. Stalne izmjene koje se događaju u ovom svijetu su stalno tu. I, nažalost, tako je teško naći trajno utočište. I u konačnici, čak i taj osjećaj nekog sigurno utočište ovog svijeta je jako individualan i ovisi o puno stvari. Dakle, ako čak i netko uspije pronaći za dugo vrijeme neko utočište, to ne znači da je to sigurna pozicija za svakog drugog, jer mi imamo različite životne priče zapravo. I te životne priče također definiraju različite vrste utočišta koje imamo u ovom svijetu. Međutim, duhovno znanje i duhovne vježbe ili duhovna praksa nam omogućavaju da uvijek živimo život povezanosti sa trajnim, nepromjenjivim utočištem i taj osjećaj povezanosti sa nepogrešivim, vječnim, nepromjenjivim je izuzetno važno iskustvo. I u konačnici jedino iskustvo koje nam može dati stvarni mir u ovom svijetu. Kao što Gita, Bhagavad Gita podučava, bez jasnog cilja je nemoguće naći mir uma, bez nedostatka mira uma nemoguće je biti sretan zapravo, jer smo stalno izloženi različitim vrstama tjeskoba i nesreća. Također priču koju sam želio ispričati još je vrlo emotivna drama, epizoda Mahabharate u kojoj pratimo također i život jedne od najuzvišenijih i najdivnijih žena vedske povijesti, a to je princeza Draupadi, koja je toliko posebna iz više razloga. Prije svega, ona nije rođena standardnim biološkim putem, već je rođena iz žrtvene vatre koju su izvodili veliki uzvišeni brahmane, svećenici, duhovno prosvjetljeni ljudi. I izgovarajući mantre, između ostalog su prizvali tu dušu koja je rođena iz takve žrtvene vatre. Njen karakter je besprijekoran u svakom smislu. I unatoč tome, čak i takva osoba je bila izložena jako ružnim životnim situacijama, uključujući zlostavljanje. I nakon niza različitih vrlo teških i kompliciranih međuljudskih konfliktnih situacija, Draupadini muževi, petorice Pandava, uključujući i Arjunu, koji je zapravo izvršio nevjerojatan herkuleski zadatak koji je postavio Draupadin otac kako bi pronašao kvalificiranog princa za svoju kćer. Dakle, Pandave su svojom pobožnošću u pustinji koja im je dodijeljena stvorili prekrasnu prijestolnicu Indraprastu. Međutim, njihovi zli i zavidni bratići su im na prijevaru lažiranim kockarskom meču oduzeli sve što imaju. Kralj Judištir je u konačnici založio i sam sebe
najprije svoju braću i onda samog sebe. I sve je izgubio. I međutim, podsjetili su ga da još ima suprugu, koju on naravno nije htio ni na koji način založiti. I prvo se branio tim da ju više ne može založiti jer nema niti sebe. A međutim, s obzirom da nitko od starješina Kuru dinastije koji su za Judištira predstavnici Boga nije reagirao na tu situaciju, Judištir je morao uložiti svoju suprugu koju je na kraju izgubio. I Draupad je nasilno dovučena u saburnu zgradu u kojoj se događao taj kocarski meč u kojoj su bili isključivo muškarci. Dakle, ona je bila jedina žena u tom trenutku, obučena u jednostavnu odjeću. I pokušali su je javno obeščastiti i razdijenuti. I ona je pokušala najprije vrlo snažnim argumentima ukazati na nepravednost i griješnost takvog postupka i općenito tog cijelog događaja kockarskog meča. Međutim, i dalje ju nitko nije slušao. Zatim se pokušala sama zaštititi držeći odjeću na sebi, ali nije imala zapravo šanse protiv okrutnog, grubog dušasane. I onda je u jednom trenutku podigla jednu ruku u zrak i zazivala je Krišnu. I vidjela je da se ništa ne događa i u konačnici je digla obje ruke u zrak i uzviknula Hej Govinda, to je jedno od imena Krišne, što znači zaštitnik krava, zaštitnik Brahmana, zaštitnik Bhakta. I u tom trenutku se u sabornoj zgradi očitovala neograničena količina tkanine, odjevnog predmeta, sarija. Dakle, Dušasana je povlačio odjeću zdravopaljenog tijela, međutim, nije ju mogao razodjenuti. Stalno se manifestirala nova i nova odjeća, dok cijela zgrada ogromna nije bila zatrpana odjećom. I kasnije, kada je Draupadi srela Krišnu, pitala ga je zašto ti je trebalo toliko dugo da se pojaviš. Krišna je objasnio, pa nisam zapravo shvaćao da stvarno želiš moje utočište. Jer najprije si tražila utočište velikih starješina Kuru dinastije, starijih članova kao što su Drona, Bišma, Krišna nabrojao sve. Zatim si se sama pokušavala braniti i mislio sam da me još uvijek ne trebaš. I kad si se skroz prepustila u moje ruke, onda sam shvatio, aha, okej, okay, sad treba moju pomoć. Krišna je na izgled na ljubavan i šaljiv način odgovorio Draupadi, ali kroz primjer te uzvišene duše. Krišna je zapravo na neki način želio podučiti svijet kako funkcionira princip ašraje ili zaštite, božanske zaštite, možemo tako reći. On se temelji na dubokom povjerenju i u načelu bhakti yoga ili općenito yoga je također njegovanje znanja, njegovanje duhovnih iskustava i njegovanje povjerenja prema Bogu koji je u konačnici cilj joge ili povezivanja. Rekli smo, joga znači povezivanje s kim ili s čim. Povezivanje sa našim božanskim izvorom, to je Bog. Tako, to su neki od primjera koji pokazuju kako je moguće zapravo naći trajno utočište u ovom svijetu. I ono što je, nažalost, najveći izazov u cijeloj toj priči, da to svatko od nas mora učiniti sam za sebe. Ali ohrabrujuća stvar je da postoje nebrojeni primjeri u različitim duhovnim tradicijama ljudi koji su prošli taj put i kroz čiji primjer možemo naučiti kako to učiniti.
Također postoji još jedna priča koja opisuje život kralja Šibija, koji je bio otjelovljenje svetosti i najuzvišenijih odlika. Bio je poznat kao Rađa Riši ili Sveti kralj. Jednom prilikom je u rano jutro obavljao svoje jutarnje molitve i jedan golub mu je sletio u krilo u potrazi za ašramom ili utočištem. Naime, golub je bio u bijegu od jastreba koji se hrani golubovima. I taj jastreb je bio vrlo neobičan. Došao je do kralja i rekao je: dragi kralj, ovaj golub je moja hrana. I molim te, daj mi ga. Kralj je odgovorio da mu nažalost ne može dati goluba zbog toga što je golub uzeo njegovo utočište, a njegova dužnost kao kralja je da štiti svo stanovništvo, uključujući i goluba. Kšatrija je termin koji označava kralja. A kšatrajate, ta riječ kšatrija, ima korijen u dvije riječi, kšat i trajate. Kšat znači povreda, trajate onaj koji štiti od povreda. Tako je objašnjeno da u savršenom društvenom uređenju uloga kralja je da štiti sva živa bića u svom kraljevstvu, da im osigurava miran i prosperitetan život, ali s ciljem na dostizanju duhovne svjesnosti, ne s ciljem hedonističkih vrijednosti da ljudi žive što isključivo ugodno na toj komfortnoj razini materijalne osjetilne ugode, već da žive mirno, skladno, u harmoniji, prosperitetno i materijalno, ali i duhovno. Sanskritski termin za stanovništvo je prađa ili stanovništvo. I taj termin uključuje sva živa bića u kraljevstvu. Stoga je kralj objasnio svoju poziciju. Međutim, inteligentni jastreb je rekao: ali ja sam isto stanovnik tvog kraljevstva i ovaj golub je moja hrana. Ukoliko ja ostanem bez hrane, onda ću ja biti nezaštićen. I kralj je napravio nagodbu s jastrebom i ponudio je dio svog tijela u težini koju ima golub. I tu su osigurali vagu i kralj je vlastitim mačem ili nožem rezao komade svog tijela. Na jednoj strani vage je bio golub, na drugoj je kralj stavljao komade vlastitog mesa. Međutim, koliko god on odrezao, golub je uvijek bio teži. I međutim, kralj nije odustajao od svog nauma da zaštiti goluba, a u isto vrijeme da zaštiti jastreba. Međutim, kroz neko vrijeme jastreb i golub su zapravo pokazali svoju pravu prirodu kao božanska bića, polubog, ne znam, vjetra i vaju i polubog možda vatre, ne znam, ili Indra, netko od polubogova, zaboravio sam točno tko. I svojom mističnom moći su zapravo iscijelili kraljevo tijelo. Ali tim primjerom su željeli pokazati svijetu kako uzvišen karakter ima taj kralj. Ako uspijemo pronaći takvo utočište u ovom svijetu, to je fascinantno. Ali nažalost, čak i takve osobe nam ne mogu dati potpunosti utočište. Međutim, sljedeći njihove primjere darmičnosti ili dosljednosti uzvišenim načelima takvih ljudi i pokušaju da u svom životu zapravo živimo dosljednost uzvišenim načelima, možemo postupno stjecati iskustvo trajnog utočišta. I mislim da u ovakvim situacijama u kojima se svijet nalazi danas je ta tema zapravo izuzetno značajna i relevantna.
kolektivna pobožnost, kolektivna pripadnost nekoj ideji ili tako dalje, može biti pozitivan trend, ali pronalaženje trajnog osjećaja utočišta je individualno životno putovanje. Međutim, ukoliko postoji okruženje koje barem u nekoj mjeri potpora tom našem individualnom životnom putovanju, tim je to putovanje lakše. Ali u konačnici uvijek je to priča između nas, živog bića i Boga. I ničija druga odgovornost, nego isključivo naša. Ako postoje povoljne okolnosti koje su poticaj, tim je lakše, bolje i kvalitetnije. Ali bez obzira da li postoji takvo ozračje ili ne, nitko zapravo od nas nije uskraćen za mogućnost da doživi taj osjećaj stvarnog utočišta i sigurnosti povezivanja s Bogom. Evo, ja bih stao ovdje. Nadam se da je ovo barem poticajno za razmišljanje. E sad, da, naravno, možda još jedna važna stvar je, a o tome sam govorio i zadnji put, da teme o kojima diskutiramo ovdje su, bez obzira što se referiraju na vedsko znanje, one su u velikoj mjeri iskustvene. Jer bi bilo besmisleno interpretirati nešto što nije vlastito životno putovanje ili vlastito životno iskustvo. I iz te perspektive ja osobno se stavljam u neku poziciju nekog ko govori o toj temi zbog iskustva. Dakle, nije samo dobra ideja, dobra priča koju pročitamo negdje i onda prepričamo, nego je ideja i priča koja je primijenjena i donosi iskustvo. I u tom smislu je ima svoju vrijednost, možemo tako reći. Ajde da ubijemo vrijeme u utorak na večer i pričamo o nekoj temi, već je iskustveno i na neki način pokušaj dijeljenja, pokušaj razmjene, služenja na način da prenosimo određena iskustva koja imaju svoj temelj u vedskoj duhovnosti. I rekao bih da upravo u tome je vrijednost ovog znanja, duhovnog znanja, da ako ga primijenimo u vlastitom životu, stječemo vlastito iskustvo koje je neprocjenjivo, koje je zapravo najvažniji poticaj u daljnjem njegovanju duhovnog znanja ili više povezanosti. Ok. Super, drago mi je, Anja, da tako osjećaš. I u načelu takve životne situacije, Anja piše, u ovom kaosu od potresa i u tim strahovima mi samo molitva i mantranje pomaže, samo u Bogu je mir. Da, slažem se, to je na neki način ona duhovna praksa koja nam je najbliža, nju valja prakticirati. Ona duhovna praksa koja nam je najbliža u smislu iskustava, onog što nam daje taj osjećaj mira i utočišta. Za mene jednako tako vrijedi mantra, meditacija, praksa i nekako
je moje iskustvo da osim duhovnog znanja u knjigama koje nam pomaže da se dublje povežemo sa našom duhovnom prirodom i koje nam pomaže da vidimo svijet iz duhovne perspektive, a mantra meditacija je u konačnici najlakši način direktnog povezivanja s Bogom i osjećaja njegove prisutnosti i zaštite. I to se očituje na nebrojeno puno načina, gdje što smo intimnije i dublje povezani, to više osjećamo njegovu prisutnost i kako se zapravo na vrlo brižan, personalan način brine za nas. I zato sam i rekao da kroz različita druga predavanja, da nam duhovno znanje omogućava da počnemo primjećivati Božju prisutnost u našem životu. I što je više osvijestimo, što se više uspijemo povezati, to možemo vidjeti kako na nevjerojatan način Bog brine za nas, dajući nam u konačnici čak i ova izvanjska utočišta. Dakle, ne samo onaj unutarnji osjećaj mira i osjećaj unutarnje zaštite i sigurnosti, već nam daje i različite vrste izvanjskih utočišta. S jedne strane, možemo vidjeti kako ljudi koji su stradali u potresu, poglavito, ostanu bez tog fizičkog utočišta i onda Bog nadahne kao naduša u srcu druga živa bića da nesebično žele služiti te ljude koji su u toj situaciji i pomoći im da što prije dobiju novo utočište. Zar to nije personalna briga? Možda mnogi od tih ljudi ni ne razmišljaju na taj način kao što sam ja rekao, nego se jednostavno iščuđavaju divnosti drugih ljudi. Ili čak možda čak ne razmišljaju uopće o tome, nego a valjda će se nešto dogoditi. Ali kad počnemo prepoznavati kako se Bog osobno brine za nas, dakle čak i ako nismo osvijestili da se Bog brine za nas, On se brine za nas. Naravno, možemo reći to su drugi ljudi. Da, jesu drugi ljudi, ali drugi ljudi su vječna živa bića djelići Boga, u čijim srcima se nalazi Bog kao ona duša i inspirira ih sukladno njihovoj pobožnosti. I oni ljudi koji su nesebični, koji su zbog svoje pobožnosti nesebični, žele pomoći drugima, dobiju inspiraciju kako da pomognu drugima, kako da služe druge. I na taj način olakšaju drugima život dajući im osjećaj zbrinutosti, sigurnosti i tako dalje. I to je prekrasno iskustvo. Sad kad smo skroz osviješteni da to tako funkcionira, onda postupno svi strahovi i tjeskobe nestaju, prestaju prebivati u našim srcima ili u našim umovima. Marino piše da je važna tema na koju bi se trebali stalno vraćati i prisjećati kako bi svi ostali aspekti našeg duhovnog puta imali pravi temelj. Hvala ti na predavanju, hvala tebi što slušaš. Hvala Anja, drago mi je da ovo o čemu pričamo djeluje na takav način. Da, možda nije uvijek situacija da je svako svakom na neki način osjećaj podrške ili utočišta ili da generira neki mir, ali Bog je toliko brižan i personalan da kroz različite instrumente, agente svoje ljubavi, a to smo mi jedni drugima, rekao sam već kako je majka Tereza napisala da smo mi olovke kojima Bog piše ljubavno pismo svijetu, uvijek će se pojaviti, ako iskreno želimo biti povezani s Bogom, ako odlučimo napustiti svoja utočišta, kao što je Draupadi imala svoja privremena utočišta i pokušala je naći utočište u njima. I, nažalost, nije se očitovalo trajno utočište. Tek kad je napustila svoja utočišta i iskreno se prepustila i tražila zaštitu jedine osobe koja nam može zapravo pružiti zaštitu, tek tada se očitovala ta zaštita. Tako je važno razumjeti da
kao što konačnici Krišna završava Bhagavad Gitu i objašnjava Arjuni kako glavno načelo duhovnosti ili duhovne spoznale znanja je sadržano u izjavi Sarva dharmam parityajamam ekam sharanam vraja aham mam papabhyo mokshayishyami ma shuca. Napusti sve vrste religija. Dakle, čak i utočište religije, vjerovanja, ideje i samo se predaj meni. I to je ono što je Draupadi demonstrirala u svom životu. Jednostavno, na taj način. I svako od nas, ako to uspije učiniti, će doživjeti tu božansku zaštitu. Možda ona neće biti zapisana u Mahabharati kao priča Draupadi, ali će definitivno ostati zapisana u našoj podsvijesti, svijesti, dubokom uvjerenju kao nešto što će nam biti najvrijednije blago koje imamo, jer je to ono što nam uvijek može biti mjesto gdje ćemo naći trajno utočište. Okej. Samo da vidim da li ima još neko pitanje. S obzirom da ja nemam ovdje publiku koju mogu isto pitati za komentar ili pitanje i s obzirom da vi više ne reagirate, srdečno vas pozdravljam i želim vam iskustvo trajne ašraje, utočišta, mjesta gdje nalazite mir, mjesto gdje nalazite sigurnost, gdje nalazite osjećaj duboke povezanosti. Srdačan pozdrav. Laku noć. Vidimo se sutra, Bhagavad Gita, 13. poglavlje, 3. dio. Ili 4. zaboravio sam.